dan, ja mogu dobiti malo vašu pažnju, dobar dan, za one koji me ne znaju, ja sam Igor Ružić, predsjednik udruge za autizam Zagreb. Jako mi je drago da smo se danas uspjeli u ovakvom broju, znate svi koji je danas dan, uvijek se vezamo s tim da mi uvijek dođemo kao dan nakon 1. aprila, pa svi misle da je to neki nastavak za danče. Ne, i svi koji smo ovdje jako dobro znamo da je poremećaj spektra autizma vrlo ozbiljna stvar, zato jesmo svi ovdje na ovom okupljenju povodom Međunarodnog dana svjesnosti o autizmu. Zahvaljujem svima koji su došli, dakle svi su ovdje članovi, ne članovi pridruženi ili prijatelji ili zaposlenici udruge za autizam Zagreb, a s nama je i gospođa Sandra Čivkinadić iz Gradskog ureda za socijalu, jedna od naših, kako da kažem, ovih tihih ili ne uvijek tako tihih podržavatelja. Ona je ovdje ispred grada Zagreba, s obzirom da smo mi udruga za autizam Zagreb, onda je red da i dobijemo neku podršku od strane našeg grada. Neću ja puno duljiti, dakle, ko je htio mogu da reći čut na radiju ili gledati sa ljudi. Dakle, ono što je danas program je da imamo izložbu naših korisnika iz uloženog programa u ulici ljudi sa Bosanskom, većina od vas zna, koja se zove Svijet kroz naš objektiv, naš pogled kroz naš objektiv, a nakon toga sve što ste vjerojatno već vidjeli u samoj projekcijskoj dvorani vrti film Od snova do krova, to je dokumentarni film koji je pratio naš veliki projekt koji se zove Naš plavi svijet, dakle to je izgradnja treće životne zajednice, treće zajednice organiziranog stanovanja za odrasle osobe s poremećajem i spektra autizma. Znate svi što su ove 4 ili većinom, znate što su ove 4 godine izdogađalo i u vašim životima, a onda možete misliti što su ove 4 godine izdogađalo u podijelenoj udruzi, a u projektu koji je vrijedan 1.100.000 eura, a koji evo sad sljedeći tjedan trebalo doći do svog nekog logičnog kraja, nadamo se po neku štetu po udrugu za autizam Zagreb. Ono što bi trebalo još reći je da unazad nekoliko godina se udruga za autizam Zagreb trudi ne obilježavati samo 2. travnja kao dan svjesnosti autizmu, nego smo nekako uzeli kao, kako pjesnici kažu da je april najčudniji, najkirovitiji od mjeseci, onda je to nekako nama bilo zgodna asocijacija i na autizam, pa smo odlučili zapravo produžiti taj program kroz više manje cijeli travnja. Ove godine dakle imamo danas 2. travnja imamo ovaj program, 16. travnja imamo također ovdje ćemo imati promociju knjige 365 pažnje naše članice Ksenije Kravanić i opet prikazivanje filma za one koji ga nisu vidjeli, a možete sad i najaviti da ćemo 18. travnja, dakle u četvrtak, u našoj organizaciji u suradnji s partnerima, dakle kazališnog zvonom Dom kazališnog vidra, imati predstavu, gostovanje predstave Semafor, o kojoj ste vjerojatno već čuli, koja se bavi obitelji u kojoj je dječje s poremećajem spektra autizma. Predstava će gostovati u Vidri, kazališnog vidra, u podne i nakon toga ide tribina sa srednjoškolskom populacijom iz Križanića i svih gimnazija koji su na adresi Križanića. I to je otprilike čini mi se sasvim dovoljno za kapacitete jedne udruge za obilježavanje ne samo 2. travnja, nego travnja kao mjesec za svjesnosti autizma. A sad bih ispričavam se na dužini i sad bih prepustio reći edukacijska rehabilitacijska Mirni koja je vodila ovu radionicu i čim korisnici s kojima radi su snimali ove fotografije pod njezinom supervizijom, pa možda da se pravimo da zaista otvaramo izložbu sad ja kao organizator, a ona kao kustos, recimo to kaže, kustos umjetnik, može nešto reći. Pa evo, kao što je Igor spomenuo, izložba se zove Naš pogled kroz objektiv i htjeli smo nekako da naša ekipa iz dnevnog programa približi nekako naš i njihov svijet kroz fotografiju. Znači, svi se danas bavimo fotkanjem, bilo preko mobitela, bilo fotoaparatima, vidjet ćemo nekakve bitne trenutke u našim životima, ljude koji su nam dragi. Pa evo, na taj način smo nekako htjeli prikazati taj naš svijet. Umjetnici i fotografi su skoro svi ovdje s nama i fotografije su uz našu podršku, ne samo mene nego i ostalih kolegica iz dnevnog programa, sami fotografirali, birali su koje fotografije žele da budu na izložbi, tako da evo to
velikoj mjeri u potpunosti njihov rad. I htjela bih se zahvaliti i prijateljici Kori što nam je omogućila tehnički da to izvedemo sa malo boljim fotoaparatima, tako da se stvarno mogli osjećati kao pravi fotoumjetnici. Evo, ukratko to bi bilo to. Uživajte, pogledajte svaku fotografiju i to su stvarno umjetnici koji slobodno malo i vidite u njihovim radom.